Hvala. Dame i gospodo, dragi prijatelji, muči me jedno pitanje jako dugo. Ne nađoh odgovora, a ne vjerujem da ćete ga i vi naći. Kako to narod koji ima kralja Tomislava, koji ima spomenute ovdje Milana Šufloja, koji ima Ivu Pilara, koji ima Teslu, Ruđera Boškovića, Julija Klovića, mnoge druge velikane u svim oblastima društva, koji ima Stepinca, koji ima Franju Tuđmana, Bana Jelačića, Antu Starčevića, da ne nabrajam, mogu cijelu noć nabrajati te velikane i njihove životopise, da se nalazi u ovakvoj situaciji. S druge strane, kako to da se hrvatski narod i u Bosni i Hercegovini isto tako nalazi u tako teškoj situaciji, ali možda je tračak spoznaje od 1878. godine nakon Hercegovačkog ustanka protiv osmanlijske vlasti, kada hercegovački prvaci napisaše pismo Hrvatskom saboru i zamoliše za pomoć napaćenom narodu. Mi smo to učili kao nevesinsku pušku, ali daleko je to od nevesinske puške, to je izgledalo ipak malo drugčije. I ti odgovor Hrvatskog državnog sabora je bio, evo samo da malo sredimo prilike kod nas pa ćemo vam pomoći. Očito da prilike još nisu sređene. Zašto ovo sve govorim? Kao da smo dva tijela različita, a ne jedno. Ratište je bilo jedno. Bosna i Hercegovina je izvršila agresiju na Republiku Hrvatsku. Ja sam vojnik po vokaciji i poznam se, te su me definicije, i ratišta, i bojišta, i rata, i međunarodnog ratnog prava, i svih ostalih elemenata koji sačinjavaju vojsku, vojni život i uporabu vojske u miru i ratu. Izvršena je agresija na Republiku Hrvatsku na način da je teritorij Bosne i Hercegovine korišten za agresiju bez ikakvog osporavanja. Da su građani Bosne i Hercegovine prisilno, neki dragovoljno i sa veseljem, a treći, ko zna na kakve načine, mobilizirani pristupali u postrojbe koje su napadale od Brčkog do Prevlake, do Dubrovnika i niže Republiku Hrvatsku. To je agresija na Republiku Hrvatsku. Kada je NATO izvršio zračne udare na Srbiju i njezinu vojsku i infrastrukturu vojnu, onda su Amerikanci tražili od hrvatskog vrhovništva dozvolu za korištenje zračnog prostora. I da je nisu dobili, Hrvatska ne bi mogli prelaziti, prilijetati hrvatsku teritoriju, nego bi morali to drugim zračnim pravcima. Prema tome, na takav način i na mnoge druge načine, ali vrijeme je jako ograničeno, došli smo do toga da smo krivi što smo opstali, s jedne strane. Opstali smo zato što smo imali pravo na to, obvezu i dužnost. Prvo obveza, dužnost, pa onda pravo. Ne može se, i ne mogu se, niko od nas oteti dojmu, a imam dovoljno podataka da rat nije završio. Samo je prošla ta oružana faza, jedna metoda. Zašto? Zato što nisu ostvareni politički ciljevi. Nije ostvaren cilj Velike Srbije, nije materializiran. Ideje ne umiru, samo načini se mijenjaju kako doći do tog cilja. S jedne strane i s druge strane nije uspostavljena Bosna i Hercegovina po planovima ideologa
iz islamske deklaracije iz 1970. godine. E, prema tome, ako su Hrvati ostali kao politički narod, i ako se kroz samoorganiziranje obranili, a time ogroman doprinos dali samostalnosti i slobodi Republike Hrvatske, formulu su napravili sljedeću. To je jednadžba jedna mala, bez nepoznatih. Herceg Bosna je zločinačka tvorevina koju su napravili vojno i političko krilo HDZ i HVO u cilju etničkog čišćenja i pripajanja tih prostora Republici Hrvatskoj. Kao zapovjednik od najvišeg ranga u obrani Herceg Bosne, Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i svih njenih građana, jer je HVO bilo multinacionalna vojska, o čemu imamo jako puno dokaza, nikada, nigdje, nije na kakvom političkom, privatnom, vojnom, službenom i neslužbenom skupu ili razgovoru, pa čak i kada je bilo i nekada malo alkohola, pri nama nikada nisam ništa od toga ni dobio zapovjed, ni čuo drugoga da govori o takvom nečemu, o nekom udruženom zločinačkom poduhvatu, ono što bi mi trebali učiniti drugima, pa da učinimo nešto za nas. Nikada. U raznim mjenama od završetka Domovinskog rata do danas postoje događaji koji su kompatibilni sa onim što sam rekao da rat nije završio. Rat se vodi drugim sredstvima. Ako nije tada, došlo se do političkih ciljeva, onda se nastoji sada. A jedna od poluga za ostvarivanje neki od političkih ciljeva ili dijela ili neke faze tih političkih ciljeva je i Haški tribunal. Koji baš ni Hrvatska država, ni hrvatski narod nije prepoznao kao oružje u rukama politike i diplomacije za ostvarivanje političkih ciljeva. I naravno da mi strepimo. Naravno da smo zakasnili u mnogim aktivnostima. Međutim, nama je se nadati najbolje, ali moramo biti spremni i na najgore. Mnogo veća carstva i dugotrajnija tisućljetna su propadala, pa i u 20. stoljeću i Rusko, i Osmansko, i Austro-Ugarsko, prije toga i Stari Rim, i Antička Grčka, i mnogo i Egipatsko, i Sumersko, i mnoga druge civilizacije, pa tako su i NATO i Europska unija, ja smatram, samo prolazne povijesne činjenice, a da hrvatska zemlja ostaje vječita dok je ove kugle zemaljske. Ali ta zemlja treba nas. Treba nas svjesne, savjesne i da brinemo o njoj ono što smo krvlju izborili da ne predamo tek tako lako. Pa isto tako kao da je Janko Bobetko kao mladić od 27 godina, 45. godine, mislio da će biti u još jednom ratu. Nije, sigurno nije. Razmišljao nekim drugim stvarima, nekim drugim svojim potrebama. A nas, ne znam što nas čeka. Tko zna što nas čeka? Mi ovdje nismo proroci, ali mogu reći da možemo imati teške posljedice, jer svaki konflikt, to je logika stvari, dođe do to svog razrješenja. Tjeme konflikta, političkog, vojnog, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini je 29.11. Poslije toga neće biti ništa isto. Ako budu oslobođeni, što se nadamo, mi imamo jedan smjer da odbacimo udruženi zločinački pothvat, da odbacimo stigmu hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. Međutim, ako budu osuđeni po najgore, opet to mijenja situaciju. Neće biti isto. Onda se grčevito moramo boriti na drugim diplomatskom, političkom i svakom drugom planu da se eliminira na najmanju mjeru, da se svede moguća šteta, jer drugi su radili
i rovarili i politički i diplomatski i financijski i na svaki drugi način da dokažu ono što je apsurdno. A od apsurda se najteže braniti. Koje posljedice možemo imati? Pravne, da to bude uzor i temelj u daljem progonu hrvatskih branitelja i da se nastave ovi procesi još žešće nego što su do sada bili protiv hrvatskih branitelja, hrvatskih zapovjednika i hrvatske vojske i hrvatske države i hrvatskog vijeća obrane. Drugo, političke posljedice. Na svaki način oslabiti međunarodni položaj Republike Hrvatske i hrvatskog naroda. I treće, sigurnosne posljedice, destabilizirati narod, još jednom stignu staviti oko vrata i na taj način pokušati doći do nerealiziranih političkih ciljeva. Islamska deklaracija nije mijenjana, ali je promijenjen memorandum Srpske akademije nauke i umjetnosti iz 1 u 2, pa je donešen novi dokument 2011. godine. Ja često se nađem i u jednom drugom pitanju koje me opterećuje, a to je da često kod Hrvata se očituje politička kukavnost i u pravilu se pravda višom razinom kulture. A u suštini je manjak neznanja i manjak volje da se borimo za opće dobro. Pa tako imamo jednu nenormalnu aboliciju svega, svakoga i svačega u Republici Hrvatskoj. To znači da uopće nisu sudjelovali ni uopće. Amnestija je nešto drugo. Profesor to najbolje zna od svih nas. S druge strane, imamo hrvatsko-bosansko-hercegovački protokol o progonu ratnih zločinaca koji se konzumira jednostrano, jer mi smo viša kultura, mi nećemo proganjati nikoga. Ni one koji su učinili pojedinačne masovne organizirane zločine nad hrvatskim narodom i civilima u Bosni i Hercegovini, pa i u Hrvatskoj. I tako da danas imamo situaciju da zločinci šetaju i smiju se, a branitelji se ubijaju. Pitanje je samo dokle. Hoćemo se ikada osvijestiti, opet kažem, nadamo se najboljem, a moramo biti spremni i na najgore. Hvala vam lijepo. Hvala generalu. Sada bi